Ovak, dečki, prije par dana sam vas pitao zašto bi svaki ribič trebao imati koju lovi na gliste, barem jednom, da znam, 20 do 50 deka soli kod sebe. E, danas ću vam pokazati iz kojeg razloga. Uzmete kantu vode, stavite soli unutra, isipate, lijepo promiješati. Vode ima uvijek na kanalu, na jezeru. Tako. Kantu ima uvijek, vjerovatno isto neko kod sebe. Ili može, ako nema kantu, može i kesicu. U kesicu stavi vodu unutra. Isto ovako malo izmiješa. Da se sol istopi unutra. I sad pazite ovo. Sad idem ovdje. Izaberem si neko mjesto. Tu igramo nogomet, to je teško mjesto. Pošto je jako tvrda zemlja i sad ćemo probati samo malo i da vidimo je li se bude pokazala gdje je koja glistica. Evo je, prva izlazi. Druga, treća izlazi. Četvrta izlazi. Peta. Šesta, sedma. Znači, vidite, dečki. Ako slučajno, to se vjerojatno sve puno vama dogodilo, odite u ribičiju, zaboravite gliste i tak nešto, ili vam nestanu gliste, znači, vode imate, malo soli kod sebe, izbacite, vidite, svugdje, gledajte gdje radva. Koje su tu gliste? Evo, 10 glisti za minutu. Hvala. Evo ga. Jedno, kazano, 10-15 glisti za nema 2 minute. Nadam se da će ovo nekad nekome u ribičiji pomoći.